Pozdrav, ja sam Ivo. Želim ti dobrodošlicu u Valamar. I ja sam lani bio na tvom mjestu. 100 pitanja mi se vrzmalo po glavi, a vremena za odgovor je bilo malo, jer sezona je upravo počinjala. Ali ne brini, provešću te kroz najbitnije stvari koje trebaš znati kao valamartist, a za sve ostalo tu su tvoja voditeljica ili voditelj. Zagnjavi ih pitanjima kad god želiš. Oni će ti pomoći da brzo naučiš sve tajne svog novog posla. Ovdje ćeš upoznati puno novih kolega. Svi smo mi dio velike obitelji koju čini više od 6600 zaposlenika u Valamarovim hotelima i rezortima, od Dubrovnika preko Krka, Raba i Rabca, sve do Poreča. Valamar je najveći poslodavac u hrvatskom turizmu, a naši hoteli i rezorti dnevno mogu ugostiti čak 57.000 gostiju. Svaki gost na odmor dolazi sa željom da s obitelji ili prijateljima stvori nova nezaboravna sjećanja. Mi smo tu da mu pomognemo da se kući vrati samo s lijepim uspomenama i cijeli tim treba biti spreman da za njega napravi korak više. Nadmašivanje očekivanja usreći će gosta i potaknuti ga da se vrati u naš hotel, te da ga preporuči prijateljima. Suočit ćeš se s raznolikim situacijama. Zapamti, posebnu pažnju moraš obratiti na reklamacije gostiju. Prvo pravilo je da nikada, ali baš nikada ne smiješ reći ne znam ili još gore, ja to ne radim. Gosta uvijek pažljivo saslušaj, pokušaj razumjeti njegov problem, a zatim se baci na pronalaženje rješenja. Evo jednog primjera. Kada se gost u restoranu požali da je hrana hladna, što ćeš napraviti? Uputit ćeš ga da sam uzme toplu hranu iz bifea? Nikako! Ispričaj se i predloži da mu odmah doneseš drugu, toplu hranu. Misliš da se nećeš snaći? Sve ovo ti se čini prezahtjevno? Ne brini, o zadovoljstvu gostiju brinemo se svi zajedno. Uz pomoć tima ubrzo ćeš postati uigrani član uspješne ekipe. Čak 93% gostiju u Valamarovim objektima prošle godine ocijenilo gostoljubivo zaposlenika kao odličnu ili nevjerojatnu. Ajmo se približiti 100 zajedno. Valamar je 1. travnja ove godine uveo super stvar. Radi se o Valamar jamstvu, koje garantira da nijedan zaposlenik neće imati primanja manja od 5000 kuna za odrađeni puni mjesečni fond sati. Sezonskim radnicima koji dolaze raditi u Valamarove destinacije iz drugih krajeva Hrvatske osiguran je smještaj uz 3 topla obroka dnevno na trošak poslodavca, a svi zaposlenici imaju jedan slobodan dan tjedno. Svake godine ulažemo i podižemo standarde smještaja radnika, pa smo tako ove godine uložili u kuću Valamar na Krku i u Poreču, a sljedeći na redu su nam Rabac i Dubrovnik. Sjeti se što sam ti spomenuo prije. Uvijek napravi korak više za gosta i kolegu, a taj korak više će ti se isplatiti. Moj trud i želja za radom su prošle godine prepoznati, pa me moj nadređeni predložio za program Valamar Plus 3 kao stalnog sezonca. To znači da radiš minimalno 9 mjeseci, a dobivaš plaću za cijelu godinu, jer država sufinancira tvoju plaću u periodu kada ne radiš. Korak više o kojem ti stalno pričam možete odvesti i mnogo dalje. Šef mi je spomenuo Valamar Akademiju, a moja je želja da se iskažem i postanem dio akademije, jer jednog dana želim postati voditelj svog odjela. Valamarovi mentori će me naučiti sve tajne zanata. Osim toga, u Valamaru se stalno održavaju razne edukacije, pa mjesta za razvoj i napredovanje ima na pretek. Možda se vidimo tamo. Želim ti puno sreće, rasturi ovu sezonu. I zapamti, ovo je tek početak. U Valamaru samo uigrani tim može napraviti korak više za gosta. A kako to izgleda u kuhinji i restoranu pokazat će ti Florijan i Emilija. Bok, ja sam Florijan i šef sam kuhinje. Dobar kuhar u Valamaru mora biti točan, odgovoran, uvijek nasmijan, ljubazan prema gostima i kolegijalan. Florijan je već šef kuhinje, ali put do blistave kulinarske karijere započeo je učeći osnove. U kuhinju uvijek ulaziš u punoj opremi. Radna odora, rukavice, kapa i marama. Ruke pereš svaki puta kada ulaziš u kuhinju, da bi se zadovoljili visoki standardi higijene. Ovo je tvoja radna stanica. Je li ova radna stanica dovoljno dobro pripremljena? Naravno da ne. Radna stanica uvijek mora biti u potpunosti čista i uredna. Bacimo oko na skladište. Ovo nije skladište jedne ozbiljne kuhinje. Ukusnog jela nema bez svježih i zdravih namirnica koje se čuvaju u urednom skladištu. Tako je već bolje. Kolega, molim te, tikvice. Hvala.
U kuhinji uvijek napravi korak više za svog kolegu, tako će vaš tim biti snažniji i bolji. Kolegi sam pomogao tako što sam mu x puta znao zamijeniti smjenu. Trebalo je njemu sutra dan slobodno, ja sam taj dan odradio za njega, a drugi put je on odradio za mene. A korak više za gosta napravi brinući se da njegovo jelo bude pravo malo umjetničko djelo. Florijane, što znači napraviti korak više za gosta? Kad sam saznao da ima rođendan, pa sam mu naručio jednu malu tortu. Bio jako zadovoljan, iznenađen i to se odrazilo na iduće sezone jer su se vraćali sezonu u sezonu i dan danas ih imamo tu kod nas. Zanima te kako se napreduje u odjelu kuhinje? Počinješ kao kuhinski radnik, zatim napreduješ. Postaješ kafe kuhar, pa pomoćni kuhar, kuhar, zatim kuhar specijalist, glavni kuhar, pomoćnik šefa kuhinje, te šef kuhinje. Trud se isplati, tako jednog dana možeš postati izvršni šef kuhinje u Valamaru ili čak direktor hotela ili sektora. Zapamti, ti radiš na bife liniji, pa je komunikacija s gostom gotovo jednako važna kao i kulinarsko umijeće. Dobro večer, da li želite meso ili ribu? Ribu, hvala. Gostu uvijek moraš objasniti što se nudi. Gost je možda alergičan na neke namirnice ili ne smije konzumirati gluten. Možda je vegan ili održava dijetu. Uvijek kada gost ima neke posebne želje, izađi mu u susret. Dobar tek, lijepo, molim. Izvolite i dobar tek. Hvala lijepa. Bok, moje ime je Emilija i glavni sam konobar u Valamar Girandella Resortu. Dobar konobar znači biti uslužan konobar, komunikativan, uvijek na usluzi, ljubazan, uvijek s osmijehom na licu i isto tako biti timski igrač. A urednost? U restoranu moraš biti besprijekorno odjeven i uredan. Uredna treba biti i servisna stanica. Na njoj se nalaze salvete, raneri, pribor za jelo, čaše, šalice, šećer, sol i papar, čačkalice, cjenici i pladnjevi. Kad je servisna stanica spremna, vrijeme je za postavljanje stola. Ali prije toga treba znati obrisati stol. Sredstvo za čišćenje uvijek špricaj prvo u krpu, a nikada direktno na stol. Emilija će ti pokazati kako se slaže stol prema standardu. Obrati pažnju na jednu važnu stvar. Pribor za jelo ne postavlja se iz ruke, nego ovako. Čaše se ne drže za rub, postavlja ih se ovako. Stol je spreman, vrijeme je za goste. Ovako se gost nikada ne smije dočekati. Idemo još jednom. Dobar dan, dobrodošli. Stol za dvoje. Dozvolite da vas otpratim do vašeg stola. Hvala. Izvolite. Hvala vam. Smijem li vas za početak ponuditi kakav aperitiv? Emilija, koja vina imate? Pa crno ili bijelo? Krivo! Uvijek moraš znati što se točno nudi u restoranu i zainteresirati gosta za dnevnu ponudu hrane i pića. Mogu vam preporučiti Chardonnay od Pilata, Malvaziju Kozlović ili sivi Pinot od Lagune. Kada poslužuješ vino, vodu i ostala pića, toči ih uvijek s desne strane gosta, desnom rukom. Žene uvijek poslužuju prve. Dokle god je gost u restoranu, on je tvoja glavna briga. Uvijek promatraj gosta i priskoči mu u pomoć kad god mu nešto zatreba. Da li ste za drugu čašu vina? Prije svakog uzimanja sa stola obavezno pitaj je li pribor slobodan. Slobodno. Je, hvala. Kada čistiš tanjure, odvoji organski otpad od salveta i pribora, jer nam je u Valamaru briga o okolišu vrlo važna. Pazi da prilikom pospremanja ne radiš buku koja bi mogla omesti goste. Zanima te kako se napreduje u odjelu restorana? Počinješ kao servir, zatim napreduješ do mjesta pomoćnog konobara i konobara. Imaš li više afiniteta za vođenje restorana? Nastavljaš napredovati kao someljer, glavni konobar te voditelj restorana ili ugostiteljskog objekta. Imaš li više afiniteta za vođenje bara? Nastavljaš napredovati kao konobar šankist, barmen te voditelj bara ili barova. Ako se potrudiš, jednog dana možeš postati i food and beverage menadžer u Valamaru, a svojim daljnjim trudom možeš postati i direktor hotela ili sektora. Ispraćanje gostiju je jednako važno kao i dočekivanje. Hvala vam na posjeti. Nadam se da ste uživali i želim vam ugodan ostatak dana. Doviđenja. Cijelo iskustvo posjeta restoranu za njih mora biti ugodno. Emilija i Florijane, puno vam hvala na pomoći. A ti uživaj na novom radnom mjestu. Nadam se da se vidimo i dogodine.